Briga za dijete s teškoćama u razvoju ili osobu s invaliditetom traje od 0 do 24 sata. Za roditelje njegovatelje nema predaha. Upravo stoga dobrodošao je projekt koji im, barem nakratko, omogućava taj prijeko potreban odmor. Dolaze već 6 mjeseci 2 put tjedno po 2 sata. Za Srđana to je razlika između stalne brige i prijeko potrebnog predaha. Puno znači zato što znamo da možemo dijete kad imamo nešto za obaviti ostaviti u sigurne ruke sa odgajateljicama gdje se ona zabavi, slika, crta, boja, radi sad sve što ona inače voli. Projekt Kratki predah, velika razlika omogućuje upravo to. Djeca se ne čuvaju, nego razvijaju vještine, osamostaljuju se i uživaju u aktivnostima koje vole. Vole ovdje dolaziti i vidimo i mi sami da je njima ovdje lijepo s nama i da uživaju ovdje i mi njima ovdje stvorimo poticajno i sigurno okruženje za njihov kreativni izražaj. Malo da s njima družim, nisam stalno kod kuće. Voliš se družiti? A vježbe? Ne baš. Iako nisu najdraže, Dunja se tu osjeća uključeno. Zabavlja se i uči. Potičemo njihovu motoriku, potičemo samostalnost, potičemo njihove komunikacijske vještine, socijalne vještine. Sve ono što možemo zapravo radimo s njima kroz igru, kroz pokret, kroz nekakve svakodnevne aktivnosti jer djeca na taj način najbolje uče. Dok djeca provode vrijeme u sigurnom i poticajnom okružju, projekt je zapravo namijenjen roditeljima da nakratko predahnu i obnove snagu. Ali ni tada ne prestaju biti roditelji. Mi smo obadvoje njegovatelji i kući smo s njima. Ali njima to puno znači jako što izađu, vole se družiti sa djecom, sa odraslima, izlazak iz kuće. Imam još jednu kćerku koja je mlađa. Zapravo to vrijeme koje je Mio sa curama ja iskoristim s njom. Znači to je vid nekog našeg vremena, ta 2 sata, nije ono ni puno ni malo, ali je čist dovoljno da je to vrijeme samo za nas. I to je meni i čak i njoj doslovno sve. Jer kad su samo 2 sata dovoljna da obitelj lakše nastavi dalje, s više strpljenja, osmiha i snage.